biti objektivan, biti pravedan i principijelan, ne koristiti dvostruka mjerila i ne osuđivati osobe nego njihova djela. To su načela kojih bi se trebali držati svi oni koji su dobili mandat da djeluju u javnom prostoru. Je li taj test položilo Hrvatsko društvo dramskih umjetnika? Dva slučaja nude odgovor na to pitanje. Slučaj Frljić i slučaj Alić. U ona sada već davna vremena kada je vrtovitim Balkanom i malom Hrvatskom vladala čvrsta šaka Josipa Broza, postojao je zloglasni članak 133 koji je narodu propisivao što smije, a što ne smije govoriti. Zvali smo ga verbalni delikt. Danas, puno godina kasnije, Brozovi štovatelji, presvučeni u promicatelje tolerancije i dijaloga, svima ostalima koji ne misle kao oni, umjesto verbalnog, udijelili su novi delikt, govor mržnje. Pa tako oni koji danas tvrde da ne mrze, tražeći ustaše i klerofašiste po hrvatskoj kazališnoj sceni, tvrde da su demokrati. Oni pak drugi, koji takve nazovu primjerice četnicima ili pak jugofilima, preko noći postaju glasnogovornici mržnje. Prvi dobivaju antifašistička odličja, drugi strukovna etička sudišta. Tako će Oliver Frljić, pod moćnom zaštitom ministrice kulture, širiti takvu toleranciju Hrvatskom i Rijekom da će i Brozovu unuku proglasiti ustašicom. Dok će dramskog prvaka Božidara Alića, zbog riječi u pobjedničkoj izbornoj noći nove predsjednice, da se veseli pobjedi nad udbaškom, srbofilskom i četničkom strujom, završiti na stupu srama svoje cehovske udruge. Dobro večer, Hrvatice i Hrvati. Što se tiče ovog, jesam li hrvatski režiser, ja bih rekao da nisam, jer mislim da je kulturni prostor u kojem ja živim, radim i mislim puno širi od Hrvatske i ja svaka čast toj zemlji, ali ne bih htio se ograničiti na to. Moj rad, ko što vjerojatno znate, se bavi upravo tim, zapravo razgradnjom tih identiteta koji su konstruirani u proteklih 20 godina. Jugoslavija, pojam koji će i u budućnosti tek dobiti pravu vrijednost ovim prostorima. Ja ne znam koji vi jezik govorite, ja ne znam ni koji ja jezik točno govorim, ali se tu negdje, mislim u Hrvatskoj, kad sam uvijek kažem da govorim srpsko-hrvatski. Ja prvo mislim da se, što se tiče postojećeg političkog sistema kojem smo prestali razmišljati o nekoj alternativi, da se tu nenasilnim putem ne može ništa napraviti. I Bogu hvala da je pobijedila gospođa Kolinda Grabar-Kitarović protiv ove udbaške, srbofilske i četničke struje. Živjeli! Hrvatsko društvo dramskih umjetnika promptno je osudilo te Alićeve riječi, ograđujući se, kako kažu, od govora nacionalne netrpeljivosti, uvreda i svake netolerancije. Glede procedure, naime, predsjednik društva dramskih umjetnika je pod ostavkom. I mi se zapravo nismo skupili, nije sazvana sjednica na kojoj bi se to odlučilo, on je izašao sa jednom, ja bih ipak rekao, jednim načelnim stavom protiv govora mržnje, protiv etiketiranja, i to bih rekao i tako. Dakle, bez sazivanja upravnog odbora. Ja mogu osobno govoriti kako uvijek i govorim osobno, bez obzira što sam dopredsjednik udruženja dramskih. Ja sam naravno protiv, apsolutno protiv bilo kakvih zabrana, ali sam i protiv ograđivanja, priopćavanja, brzajava podrške, toga smo se i vi i ja nagledali i naslušali po svome životu kad, ne znam, rudari Trepče šalju podršku da se skine jedna predstava ili da se zabrani jedna knjiga. No, unatoč brojnim otvorenim pitanjima, možda bi reakcija Hrvatskog društva dramskih umjetnika i bila sasvim kako treba, da su isto tako reagirali i na kazališnu predstavu u kojoj je Oliver Frljić
raspisao potjernicu ustaškom i fašističkom hrvatskom glumištu. Zašto je udruga dramskih umjetnika reagirala na istup svoga člana zbog privatnog posjeta jednom izbornom stožeru, ali ne i na intendanta nacionalnog kazališta, ostaće nam još neko vrijeme nepoznanica. Barem dok ne razriješimo dilemu koju su Hrvaticima i Hrvatima, baš kao građanima i građankama, ovih dana podastrijeli. Tko smo to mi, a tko su to oni? Moj veznik, naravno, nije veznik Ili, kojega smo se isto naslušali zadnjih dana, moj veznik je I. Naravno, članovi udruženja dramskih umjetnika su, recimo to uvjetno, i jedni i drugi. Nisam za tu vrstu podjela, nisam za tu vrstu raskola koji se dogodio, recimo, u društvu hrvatskih književnika. Važan dio hrvatskoga glumišta stavio je na prljave glumačke gaće redatelj koji ne mrzi, osim kad mrzi. Da dignemo jedno kostimografsko pitanje. To je kostimografsko pitanje. Koga staviti na gaće? Je li to pitanje prestiža ovoga trenutka ili straha ko će se to pojaviti na gaćama u jednoj predstavi u Riječkome kazalištu? Što, trebali bi neki vikat je svi Charlie, a neki drugi pucat? Ili koja je to situacija? Koja je to zapravo situacija? U koju se to, ponavljam, osobno, u koju se to situaciju mene stavlja? Koju? Da se identificiram s čim? S onima na gaćama ili s onima koji to printaju na gaće? Sa plakatima HNK kao oglas na ploču? Je li to način na koji kazalište govori? Bojim se da ne. Pa kako su to moji prijatelji? Čime su zaslužili ili čime ja nisam zaslužio bit ili ne bit na gaćama u Riječkome kazalištu? Na zadnje pitanje ovoga kratkoga razgovora Joško Ševo nije imao odgovora. Zašutio je kao što i mi ostajemo njemi pred terorom koji se počeo širiti javnim, političkim pa i umjetničkim prostorom pod vladajućom nedavno proklamiranom parolom ili mi ili oni. Je li moguće da recimo režiser Oliver Frljić pozove vas u neku predstavu da igrate i da vi na to pristanete? I naše vrijeme isteklo. Budite s nama u ove kasne sate i za tjedan dana. Laku noć.